Ilija Skočibušić poznati je hrvatski kipar, čije umjetnine možemo naći u brojnim sakralnim objektima. Jedan od većih projekata koje je radio je uređenje kapele hrvatskih svetaca i blaženika. O značaju ovog projekta za hrvatski narod, svojem stvaralačkom opusu i sakralnoj umjetnosti govori u emisiji Izdvojeno, večeras u 20.10 na Laudato televiziji.